S nama su danas, dakle, predsjednik Športskog saveza grada Širokog Brijega, gospodin Ivan Zeljko, predstavnici mjesne zajednice Dobrić Prvog Grabova Draga, točnije predstavnik Mario Marić, igrač Ante Marić, predstavnik mjesne zajednice Kočerin Josip Kožul, igrač Blago Gašpar, dobro nam došli. Za početak, Zeljko, evo, uvodu kazati nekoliko detalja vezano za ovu ligu, odnosno finale. Evo, dobar dan svima na početku, da vas sve lijepo pozdrav i zahvalim vam što ste došli na ovu tiskovnu konferenciju u povodu igravanja finalne utakmice na Ligi mjesne zajednice grada Širokog Brijega. Na početku prvo da čestitam akterima finala, znači koji su došli do ovog velikog finala i mjesnoj zajednici prvo Dobrić Grabova Draga, isto tako mjesnoj zajednici Kočerin, i stvarno čestitam na ponašanju, na igri tokom cijelog turnira, isto tako svim igračima, isto tako svim simpatizerima i navijačima tih mjesnih zajednica koji su pokazali kako se na jedan fair, korektan način prate svoje mjesne zajednice kroz čitav turnir evo do kraja. Nadam se isto tako da će na taj tijek i nastaviti se i na finalu utakmicu, da će sve proći u fair i korektnoj igri. Evo, finale je znači dogovoreno 17.8. satnica je 19 sati, što se tiče malo tih tehničkih detalja, još ću vas informirati, znači da navijači, simpatizeri mjesne zajednice prvo Dobrić i Grabova Draga će biti smješteni na južnoj tribini, dok će navijači, simpatizeri mjesne zajednice Kočerin biti smješteni na sjevernoj tribini. Evo ovim putem pozivam sve ljude dobre volje, sve ljude koji vole nogomet, evo u slučaju veliki nogomet, da dođu, da isprate ovaj spektakl koji je do sadašnjih godina punio tribine stadiona Pecara. Nadam se da će to biti i ove godine. I evo, još jednom da zaželim sreću u finalu jednima i drugima i da kogod pobjedi da s ponosom predstavlja grad Široki Brijeg na završnom turniru Lige Hercegovine koji se ove godine držati. Da, ustanovljeno je da je prva općinska liga igrana u općini Čitluk. Znači već 1956. Široki Brijeg je nakon njih možda već 58. ili 59. krenuo sa svojim općinskim. Ja znam da si igrao tada, jel ta 55. 6. 8. Ja, 6. je bila eto prva godina i to je Čitluk igra, oni su formirana kao općina 55. a već 56. su imali svoje općinsko natjecanje. Tako da evo zanimljivih podataka, bit će u sljedećem periodu sigurno objavljeno dosta takvih nekih članaka, možda i neka monografija, tako gdje će biti puno više informacija za neki, naravno za postove ovih naših liga. Evo imene, kratko, igra se po 45 minuta, je li tako? Po 40 minuta, da, zamine, da je stvari. Mislim da su igra po 40 minuta, da je ipak za igrače koji nisu na to profesionalnoj razini, na amaterskoj razini, koji dolaze sa malog nogometa, tako da ćemo prilagoditi taj tijek utakmice. Svi znamo da se drugo poluvrijeme većinom svede na to, na izmjene igrača, jer ipak svi igrači koji su došli tu do finala, naravno red bi bio da osjete te čari, pecar izlaska na stadion, tako da to drugo poluvrijeme većinom se svede na te izmjene koje su neograničene, to smo dogovorili prošle godine. Znači svi igrači sa spiska mogu, imaju pravo ući u igru. Tako da evo, zbog tih razloga smo malo prilagodili, skratili smo malo, ali opet ne toliko, znači 40 minuta. Jučer je bio štrijeb završnice, u kratkom detaljima da svi znaju. Tako je, jučer smo u Mostaru, u prostorijama Večernjeg lista, imali izvlačenje parova završnog turnira Lige Hercegovine koje su ove godine od 19. već 8. mjeseca igra u Posušju. Predstavnik Širokog Brijega, naravno, ko osvoji ovdje finale, igra u srijedu sa predstavnicima općine Ljubuški. Znači četvrtfinalna utakmica po koeficijentu uspješnosti Široki Brijeg već u četvrtfinalu, tako da u srijedu u 8 sati u Posušju protiv predstavnika Ljubuški općine. Prvo Grabova Draga, Mario Marić, predstavnik ove mjesne zajednice, je li sve spremno na finale, kako je raspoloženje? Ova da je dobro raspoloženje, evo nama je to prvi put, evo, mi se pripremamo, imamo isto dana, ako vam prije Kočerin isto dana da pripremi za sve ostalo, nije mnogo vremena, ali mi se potrudili koliko smo uspjeli, mi ovdje ćemo još probati trening, to ima za utakmice, otkriče, fešte, evo, mi pripremamo slavlje, bez obzira na ishod rezultata, kod druge osnovne škole, odlični ljudi od prvo, posle utakmice svi ljudi dobre volje i navijači su pozvani, svi dođu, bit će pojest popiti, bit će benk, pa će zabavljati, evo, toliko neki. Hvala Mariju, igrač Ante Marić, jesu li igrači spremni, koliko imate
Grazie, spremno mislim, tokom cijele pripreme za nas, za mjesto zajednice smo se spremali. Igrači su dobre volje, raspoloženi. Svaki, malo je od nas itko igrao veliki nogomet, ali evo, potrudit ćemo se, dat ćemo od sebe koliko možemo. Znamo da igramo protiv jako dobre ekipe koji ima čak i dosta igrača sa iskustva na velikom terenu, ali ima ekipa koji su sladali, nemam pojma, loši i Real i Bayern, povukli se, pa ćemo pokušati dati najbolje od sebe, da bude zanimljivo u publici i svima. Ako ste jučer trenirali podne, bar sat vremena, neće dobro. Zapamljam, mjesna zajednica Kočerin, predstavnika mjesne zajednice, odnosno predstavnik mjesne zajednice, Josip Kožul i Josip, sve spremno na Kočerinu. Evo, dobar dan svima, pozdravljam sve prisutne, prije svega koristim prigodu da čestitam našim sportskim prijateljima iz Prola na zasluženom ulasku u finale i na fair projektnom ponašanju i predstavljanju svoje zajednice. Mjesne zajednice. Evo, što se tiče naše mjesne zajednice, nam je izuzetna čast nastupiti, bez obzira na prošla finala i osvajanja, opet finalu. Što se tiče same mjesne zajednice i organizacije, mi smo pripremili pogled za znači, program ispred osnovne škole u Kočarinu. Glazbeni dio, što se tiče hrane, pića, vatrometa, svi neki drugi popratni sadržaja, sve je spremno, iako smo imali malo vremena za organizaciju, ali evo ovom prilikom koristim prigodu ovu da pozovem sve ljubitelje sporta Kočarina, mjesne zajednice Kočarina, sve one koji nisu, da kažem, nekim dijelom skloni da dođu na našu fešku sukladno svojim mogućnostima, da budu dio jedne velike proslave, neovisno o rezultatu, ishodu same finalne utakmice. Zahvaljujem Josipe, mjesna zajednica Kočarina imala je problem na malom nogometu tko će igrati, jer ste imali malo viška igrača, ovog puta neće biti problem Gašpar. Evo tako, s nama je dakle Vago Gašpar, igrač Kočarina. Dobar dan svima, vi ja bi se pridružio, čestitam prvo na prvom finalu. Pa je, mi nemamo problema sa kadrom igrača, hvala Bogu imamo ih previše za mali nogomet, je bilo baš problema ko će igrati, ko neće. A evo, i na veliko nogomet, na treningu bilo nas preko 25, tako da ima nas previše. Ne sumnjam da ćemo sastaviti dobru ekipu, da ćemo pružiti dobru partiju. Ja se samo nadam da evo, pozvalo bi što više ljudi da dođe, da nas podrže, evo, da bude to sve, da bude odlično finale, da bude zanimljivo i da ne bude dosadno. Kao što nekad znao biti na velikom, ali ja se nadam da će biti kako treba i kako spada. Hvala lijepo, krenut ćemo naravno pozornost navijačima da baklje ne koriste, petarde, pirotehnička sredstva, to svakako treba spomenuti ovoga, da ne uništavamo ovaj prekrasan teren ovdje na Pecari. Evo za kraj ako ima pitanja, izvolite. U slučaju pobjede u finalu planirate li ime možda skratiti, promijeniti?